Šorti, možete nam predstaviti suprugu? Pa ovo inače moja supruga Ana. Kada Ana. Čitate od naopačke, isto dobijete Ana. Ana, vi uživate u ovim svečanim prigodama. Naravno, uvijek. Pa ne bih baš rekao da je bilo uživanje, neko bilo je više napetosti, ali ovoga slagali smo i to za prvi put, mislim da i nije bilo tako loše. Ovo znači prvi službeno pokazivanje Anena. Ne, mislim crveni tepih prvi. Inače gledamo te Oscare i šta ti ja znam, tako da pripremali smo se baš, imali smo nekoliko snimaka tih Oscara, tako smo se pripremali i odabrali smo dobru kombinaciju i tako mislim da je dobro prošlo. Evo, koje su tajne hodanja po crvenom tepihu? Koje su tajne? Duge noge za igranje. Duge noge, cipele. I moraš biti poznati slavan. Jesu vas fotkali? Ovo je prvi put. Moram priznati, zanemareni smo i ošto prosvićemo ovo poslati. Što je s glazbenom karijerom? Pa s glazbenom karijerom je sve bolje i bolje, s obzirom da smo postali roditelji prije nekih godinu i dva mjeseca, jedne prekrasne djevojčice. I sad je sve krenulo opet nekim svojim tokom, normalno, s nekom uzlaznom putanjom. Prvi single je vani, ovaj s Kolonijom sam napravio još jedan zagrljaj, super prolazi. Napravili smo sad nedavno, prije neke 10 dana, spot koji bi se uskoro trebao naći i na ekranima. I ovaj mjesec izlazi novi album za Croatia Records pod nazivom Veličina nije bitna. To je znakovito, je li veličina bitna? nije. Pa dobro, ženama je to relativan pojam. Mislim, ne znam, ne govorim samo za tebe, nego općenito čitam tako na magazine i to, te Kosmopolitan i tako, a vidim da to dosta je prelamaju se mišljenja, tako da mi se to učinilo vrlo onako zanimljivim i duhovitim, tako da mislim da će biti dobar album i da će biti meni osobno stvarno do sad najdraži. Će biti nekoliko pjesama što je u cijelosti posvećen mojoj čerki Niki i ovim putem je pozdravljam i upravo njoj sam posvetio cijeli album. Čak ima jedna pjesma za nju sa Žakom koju sam napravio i mislim da će stvarno ljudi da još nisu tako nešto čuli. Možete nam malo reći o Niki onda? Nika je prekrasna djevojčica. Stalno juri, naravno. Trčimo za njom. Kao navijeni miš. I samo viće gam. To znači da će jest. I stalno je gladna. A to je stalno govori. Da, to... i stalno je gladna. I stalno trčimo za njom. Da. Što najviše voli jest? Sve. Sve, ništa ne bira. To je mala slavonka koja mali termit koji non stop samo nešto tamani. Mislim, ne bira ništa što imamo sreće. Inače, djeca ne vole puno toga. Pogotovo moja žena koja ne jede ni povrće, niti što ja znam, 99% što jede normalan svijet, ona ne jede. I zato mi je drago da stvarno dijete raste u izobilju svega i voli sve i puno je života i veselo je. Na kog je ona? Stvarno ne znam na kog je. Na mene. A bit će da je na tebi. Uvijek. Ja. Eto, to bi bilo to.